Dame i gospodo, ima jedna njemačka poslovica koja kaže: „U životu su sigurne dvije stvari, jedna je plaćanje poreza, a druga je smrt.“ Nažalost, ova poslovica u Hrvatskoj u poreznom smislu ne vrijedi, jer u Hrvatskoj poreze plaćaju obični smrtnici i sirotinja, a moćnici dogovaraju plaćanje poreza s političkim strukturama. Ovaj prijedlog je klasično mazanje očiju i gluma tobožnje pravičnosti današnje Plenkovićeve vlade. A da je nepravda Plenkovićeve vlade nemilosrdna, govore činjenice koje se ne daju demantirati. Jer 25% PDV-a od 8 kuna i 25% PDV-a od 12 kuna, govorimo o naftnim derivatima, je različito, što jest dokaz financijskog udara na običnog čovjeka kako bi država profitirala. Demagogija kako je tobože vlada olakšala životne probleme hrvatskih građana je jedna odvratna laž. Jer kako je moguće da su primjerice cijene naftnih derivata bile konstantno više nego u Sloveniji ili Austriji, a gotovo isto skupe kao u Njemačkoj, ako zaposlenik na benzinskoj u Hrvatskoj zarađuje 700 ili 800 eura, a u Njemačkoj zarađuje 2, 2,5 i 3 tisuće eura. U Hrvatskoj su plaće niske i porezi visoki, zato što postoji odabrana skupina koja bešćutno krši sve zakonske norme i utajuje poreze. Navešću konkretan primjer kako se porezna dobit manipulira i koje to posljedice ima na državnu blagajnu, a time i na hrvatske građane. Primjer je slučaj Tedeschi, kada je austrijska financijska agencija obavijestila Hrvatsku da Atlantic, koji je u vlasništvu Tedeschija, plaća iznose na račun u jednoj bečkoj banci s naznakom da su to računi za usluge, a to uopće nije bio poslovni račun, već privatni račun Emila Tedeschija. Riječ je bila o nekakvih 4 milijuna eura. To se zove izbjegavanje plaćanja poreza na dobit, jer je Atlantic s tih 4 milijuna eura umanjio svoju dobit. Naravno da se Tedeschiju ništa nije dogodilo, jer je Tedeschi kao udbaški poduzetnik blizak s Milanovićem, Vujčićem, Plenkovićem, Martinom Dalić. Ovaj primjer dokazuje kako se s porezom na dobit može manipulirati, te porez na dobit umanjivati ukoliko državna tijela ne funkcioniraju. Preduvjet da ovaj predloženi zakon bude efikasan i pravičan, kao što Ustav to nalaže, bio bi da za poreznu upravu ne postoje zaštićene tvrtke i da porezne zakone primjenjuje jednako, bez iznimki. Sjećamo se na početku afere Agrokor. Objavljeno je kako porezna uprava nije bila u Agrokoru skoro 15 godina. Isto tako, opće je poznato da hrvatska porezna uprava do dan danas nije pronašla ni jedan račun tajnog novca ni jednom hrvatskom državljaninu u inozemstvu. Već sam spomenula da PPD, to jest njegovi vodeći ljudi, Pavao Vujnovac, Josip Jurčević, Zoran Gobac i ostala družina, imaju račune na Malti. Postavljam pitanje, je li se porezna uprava zainteresirala odakle ljudima koji nikada nisu radili u inozemstvu tvrtke u državama s niskim poreznim stopama? Odakle Plenkovićevom tajkunu Vujnovcu onako usput ogrlica od pola milijuna eura u džepu? Ali poreznoj upravi nisu zanimljivi Tedeschi, Todorić, Plenković, Mladen Pejnović, Slobodan Ljubičić, Martina Dalić, Frane Barbarić, Milorad Pupovac. Poreznoj upravi su zanimljivi ugostitelji koji su izloženi teroru kad primjerice tijekom turističke sezone porezna uđe u nekakav ugostiteljski objekt i ne dopušta napuštanje objekta gostima koji se zateknu dok oni ne izvrše porezni nadzor. Ovo se zove organizirano djelovanje protiv hrvatskih građana, jer što bi zanimalo nekakvog švedskog turista plaćali vlasnik lokala u kojem on trenutačno sjedi porez? I koji je uopće smisao tog pristupa? Kada bi hrvatska državna tijela normalno funkcionirala i ne bi bila blokirana, onda bi prvo gospodarske aktivnosti bile znatno veće, zaposlenost bi bila veća, te bi samim time i prihodi državne blagajne bili puno viši, a porezi znatno niži. Dok će nam za božićne blagdane hrvatski ljudi na rate kupovati božićni ručak, moćnici, navedeni u ovom izlaganju, razvratno će trošiti novce koje su prethodno oduzeli poštenim ljudima. Zaključno, ovaj zakon je besmislen i manipulativan. U Hrvatskoj neće biti napretka dok ne budu procesuirana vodstva DORH-a, porezne uprave, SOE, policije i naravno HDZ, SDP, HNS moćnika. I sada će mnogi reći, to se neće dogoditi. Ali sjetimo se da su ti isti rekli da Hrvatska neće pobijediti Brazil, kao što su rekli da nikada nećemo osloboditi Knin. O da, to će se dogoditi, jer su Hrvati pobjednička nacija, jer je Hrvatska europska država i ima pravo na uređen sustav u kojem su svi jednaki pred zakonom, kao što svi jednako moraju nositi porezni teret, kao što to Ustav i nalaže. Hvala lijepa.
Sada će govoriti poštovana zastupnica Marijana Puljak. Najteže. Dakle, zagovaramo solidarnost, pravednu raspodjelu tereta krize, no kako bi mogli pomoći svim potrebitima u teškim i kriznim situacijama, moramo imati prije svega bogato i razvijeno društvo koje neće kažnjavati uspjeh, već će prepoznati tko su zaista oni koji iskorištavaju krizu za punjenje vlastitih džepova. Da se ponovo vratim na uredbu na kojoj se navodno temelji ovaj zakon. Dakle, još jednom naglašavam, uredba jasno propisuje kako su solidarni doprinos, a time i nacionalne ekvivalentne mjere, trebaju se primjenjivati, evo, dženja, doviđenja svima. Dakle, mjere se trebaju primjenjivati isključivo na poduzeća koja obavljaju djelatnosti u sektorima sirove nafte,